Kupreški radio. Vijesti. Poštovani cijenjeni slušatelji, u vijestima Kupreškog radija poslušajte. Nastavlja se akcija Zaključavamo cijene i to s većim brojem artikala. Počeo treći simpozij Doma zdravlja Tomislavgrad i Hrvatskog sestrinskog društva hitne medicine. U Saboru o BiH Hrvatima. Ovako nefunkcionalna Bosna i Hercegovina neće nikada ući u Europsku uniju. Prije će se Europska unija raspasti. Prevezena u Sarajevo djevojčica pala s prozora škole. Potraga u Stocu. Visok vodostaj, brzina rijeke i nisko raslinje otežavaju rad. Federalni ministar trgovine Amir Hasičević nakon jučerašnjeg sastanka s predstavnicima Udruženja poslodavaca i Udruženja potrošača najavio da će akcija Zaključavamo cijene biti nastavljena nakon 15. ožujka, odnosno produžena za još 3 mjeseca do 15. lipnja i to s većim brojem artikala 50+. Na sastanku su analizirani efekti dosadašnjeg tijeka akcije, to jest protekla 2 mjeseca od njenog početka. Na preskonferenciji u Sarajevu Hasičević je naglasio da su sudionici ocijenili akciju kao vrlo uspješnu s obzirom da su uspjeli animirati domaće proizvođače, prije svega iz prehrambene industrije. Treći po redu simpozij Doma zdravlja Tomislavgrad i Hrvatskog sestrinskog društva hitne medicine počeo je danas u hotelu Tomislav. Na simpoziju koji se smatra ne samo najposjećenijim skupom, nego i najznačajnijim simpozijem na području Herceg-Bosanske županije, i ovoga je puta okupljeno oko 300 mladih zdravstvenih djelatnika hitne medicinske pomoći, liječnika i medicinskih sestara i tehničara iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Sudionici simpozije nazočit će stručnim predavanjima, praktičnim obukama i radionicama u svrhu poboljšanja kvalitete i pružanja izvan bolničke hitne medicinske pomoći koja se primjenjuje u svakodnevnoj praksi. Iz saborske oporbe u četvrtak je tijekom rasprave o položaju hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini upozorio na nedovoljnu političku potporu Republike Hrvatske hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini, suočenom sa iseljavanjem i nesigurnošću u izbor svojih predstavnika u Bosni i Hercegovini, izvijestila je HINA. Hrvati u Bosni i Hercegovini politički su obespravljeni. U stalnom strahu od preglasavanja istaknuo je MOST-ov Nino Raspudić u raspravi o izvješću o provedbi deklaracije o položaju hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Po njegovoj ocjeni Hrvatima u Bosni i Hercegovini u 2022. godini izostala je politička potpora potrebna da bi vratili ravnopravan status zajamčen Dejtonskim sporazumom i to zbog mlake politike koja se više bavi budućim europskim karijerama svojih protagonista nego hrvatskim interesima. S prozora zgrade osnovne škole Kamenica kod Bihaća jučer je pala 14-godišnja učenica koja je tom prilikom teže ozlijeđena i prevezena u Sarajevski klinički centar. Informaciju su potvrdili iz MUP-a Sarajevske županije, prenosi Fokus. Glasnogovornik uprave policije MUP-a Aleš Šiljadić kazao je kako je policija prvo dobila informaciju iz županijske bolnice da je dijete dovezeno u tu zdravstvenu ustanovu s ozljedama zadobivenim prilikom pada s prvog kata škole. Danas se nastavila potraga za nestalim mladićem u Stocu. Tijekom jučerašnje potrage za nestalom osobom odrađen je vizualni pregled korita rijeke Bregave. Uz pomoć dva raft čamca urađena je pretraga nepristupačnih lokacija u koritu rijeke,
te je izvršeno uklanjanje velikih naslaga oborenog drveća priopćeno je iz Operativnog centra civilne zaštite. Uz pomoć građevinskog stroja oborena stabla su izvučena na kopno s ciljem otklanjanja sumnje da se tijelo nalazi ispod oborenih stabala. U poslijepodnevnim satima timovi su radili na pregledu naslaga ispod mostova na rijeci. Visok vodostaj, brzina rijeke te nisko raslinje uz obalu otežavaju rad na potrazi. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.